Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Pozdrav svim gledateljima, ja sam Ivana Ergić, a vas pozivam da odete na www.svjetljepote.hr i uljepšajte svoj dan. Našu smo šetnju sajmom započeli na izložbenom prostoru tvrtke Gimen, zastupnika tvrtke Iskra Medical za Hrvatsku, koja je iskoristila mjesto i vrijeme na splitskom sajmu ljepote i zdravlja kako bi promovirala vrhunske kozmetičke uređaje i široku paletu usluga koje pružaju svojim klijentima. Našu ekipu posebno zainteresirao Radio Derm, inovacijski uređaj koji se pokazao izuzetno uspješnim kod uklanjanja svih nepravilnosti na koži od bora, strija, ožiljaka pa do liftinga lica. Još uvijek je ova godina predstavljanja Radioderma, dakle najnovijeg revolucionarnog aparata, radiofrekventnog aparata koji koristimo u dermoestetici, dermatologiji, estetici i samoj kozmetici. Radioderm aparat radi na sasvim novoj metodi, to je kapacitivna tehnologija, dakle tehnologija koja dubinski prodire, i ono što bih naglasio za razliku od ostalih proizvođača, naš aparat točno mjeri dubinu tkiva, mjeri sastav tkiva svakoga klijenta i prema tome točno zna da li se ispod određene zone koja se tretira nalazi mišić, masno tkivo, kost ili neko drugo tkivo. Zavisno od programa koji koristimo, primjerice za lice možemo koristiti anti-aging, možemo koristiti program za nazolabijalne bore, za dinamičke bore, možemo koristiti programe liftinga lica. Zavisno od toga koji se program izabere, prema tome će aparat raditi na recimo određenoj dubini. Ako ćemo raditi tonifikaciju, on će raditi znatno dublje nego da radimo klasičnu rejuvenaciju kože lica. S obzirom na to, nama će program sam određivati, odnosno kako aparat, tako i mi mjerenjem protoka tkiva, protoka struje, bit ćemo fokusirani na točno određenoj dubini. Nedavno istraživanje koje smo dobili od američke udruge dermatologa glasi da je trajnost rejuvenacije sa radiovalovima čak 4 pune godine. Osim na licu, tretman radiodermom moguće je provoditi i na tijelu, stoga ne čudi da je ovaj pametni uređaj već mnogo puta i nagrađivan brojnim svjetskim priznanjima. Aparat dolazi sa 3 aplikatora. Imamo face aplikator, body aplikator i anti-wrinkle and anti-stretch mark aplikator. Tako da na samome tijelu postoji jako velik broj programa od fibroznog celulita, edematoznog celulita, programa strija, programa ožiljaka, tonifikacije tijela itd. itd. Naravno, rezultati su kao i na licu, dakle svega nekoliko dana nakon prvoga tretmana klijenti već viđaju prve efekte radiovalnog tretmana. Tvrtka Gimed u svom poslovanju njeguje stalni kontakt s klijentima, a pružanje kvalitetne edukacije i pravovremenog održavanja uređaja servisima i nakon prodaje pokazatelji su njihove uspješnosti na tržištu kozmetike. S obzirom da smo mi prije nekoliko godina uveli jedan sasvim novi sistem edukacije, dakle za svaki aparat A klase dajemo trostruku edukaciju koja je stepenasta. Dakle, krećemo sa prvim stupnjem znanja, nakon toga nakon mjesec dva prelazimo na drugi i nakon toga treći završen stupanj znanja. Nakon završenog školovanje praktički za taj konkretan aparat, mi dajemo certifikat o obučenosti, te plus toga svi naši klijenti prvih godinu dana rada imaju nas pravo zvati do 10 navečer svaki dan ukoliko se bilo koji problem pojavi kod rada sa ovoga strojem ili ako imaju bilo kakvo pitanje vezano uz nekakvu indikaciju, stupanj celulita ili jednostavno trebaju naš savjet. Tako da što se toga tiče, mi ih zaista dovodimo do toga da oni budu vrlo zadovoljni, da njihovi klijenti budu zadovoljni i da ono što je najbitnije da imaju prave rezultate. Naravno, Radioderm je samo jedan u nizu vrhunskih uređaja iz ponude tvrtke Gimed, a sajam ljepote i zdravlja u Splitu doista je bio prava prigoda da se stručnjaci s područja kozmetologije pobliže upoznaju s njihovim mogućnostima i kvalitetom.